će daj da New York. Popa i Doyle se vratio u drugi grad. Basa je iznad New York. Ali zbog iste mete. I came over to get that show. Kolege mu ne vjeruju. I didn't request that you come here. Neprijatelji ga se ne boje. Ali njega ništa neće zaustaviti. Gene Hackman. Francuska veza 2. U ponedjeljak u 22:15 na drugom.